Počinjemo s još jednim velikim uspjehom Hrvatske policije i USKOK-a. U zadnji čas, 8 mjeseci nakon što su COVID potvrde potpuno ukinute, uhićena je organizirana skupina koja je izrađivala i zainteresiranim građanima prodavala lažne COVID potvrde. Velika akcija USKOK-a i policije zbog lažnih COVID potvrda. Uhićena je grupa ljudi koja ih je izrađivala i prodavala. Sumnja se da su izdane stotine lažnih potvrda. Doznaje se kako je među uhićenima najmanje jedna osoba iz zdravstvenog sustava, ali to nije ministar Beroš koji je vjerojatno svima prvi pao na pamet. Viđen je naime kako tog jutra Slobodan sjedi u saboru. Riječ je o medicinskoj sestri koja je još lani zbog istog razloga privedena i saslušana, ali za svaki slučaj opet je privedena da ne bi ispalo da USKOK ništa ne radi, nikog ne privodi. Ovo što se ovdje u ovom trenutku događa zaista je pravni apsurd. Ovo što mi sada ponovo pokrećemo, to je već davno riješeno. Dakle, ovaj postupak je pokrenut još prošle godine. Ovaj postupak je obavio sve svoje radnje, sve pretrage, svi mobiteli, sve oduzeto. Da, ali tada još nismo znali da su COVID potvrde kupovale i neke poznate osobe, pa je to sada odlična prilika da USKOK i policija uberu barem dijelić njihove slave. Osim toga, razotkrivanje mreže lažnih COVID potvrda je puno zahtjevniji zadatak nego recimo razotkrivanje ekipe koja sebi i svojim dedama i bakama na račune uplaćuje po nekoliko stotina milijuna kuna iz neke državne tvrtke i ne recimo. To može otkriti svaki bankovni činovnik koji je to i otkrio, a USKOK i policija se evo bave slučajevima koje ne može otkriti nitko, a oni eto čak 2 puta mogu otkriti jedan te isti slučaj. To je posao. Osim toga, uhićenje zločinačke skupine zbog trgovine COVID potvrdama 8 mjeseci nakon što su COVID potvrde ukinute, veliki je doprinos policije USKOK-a sprječavanju zločina u prošlosti. To nije uspjelo čak ni Bruce Willis u filmu 12 majmuna, u kojem putuje u prošlost u pokušaju da spriječi isto tako neku veliku pandemiju, ali u povratku u sadašnjost se nije uspio oteti epruvetu s virusom i eto, vidjeli ste šta se dogodilo kod njih i kod nas. Skoro baš tako je skoro bilo kod nas, osim što je u našem filmu Bruce Willisa glumio Krunoslav Capak, ili je Bruce Willis glumio Krunoslava Capaka, sad teško je to reći. Doesn't even have an odor. That's not necessary, sir. There you go. Thank you for your cooperation. Eto i tako nas je zadesila i ova epidemija. A da bi doista se opet mogao krenuti iz početka, govori vijest kako se sve više širi novi soj koronavirusa, otkriven je u 45 zemalja i otpornije na cjepivo dosadašnjih sojeva. Osim toga, imun je i na većinu lijekova protiv COVID-a. Oznaka mu je BA275.2. Pretpostavlja se da je i on mutirao u tijelu šišmiša, a da gdje će drugdje, pa ako negdje vidite Batmana, eto, lijepo ga pozdravite.